Dobro vam večer u Dnevniku Vinkovačke televizije. Iz kojega večera se izdvajamo? U Otoku otkriven spomenik prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu. Ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina susreo se sa seljacima koji su poručili da ne isključuju prosvjede ne budu li obeštećeni zbog suše. Ivanišević i Majoli na humanitarnom egzibicijskom meču u Vinkovcima. Prihod namijenjen udruzi osoba s invaliditetom Bubamara. Kad pogledaš ovo, onda vidiš da se mi zamaramo sa glupostima u životu, da je potrebno davati, potrebno pružati ovim ljudima pomoć koliko god može se. '47. Vinkovačke jeseni u svojoj su završnici. Nakon jučerašnjeg svečanog otvorenja, koje na sreću značajnije nije omela kiša, večeras je na rasporedu državna smotra folklora, a najatraktivniji dio Vinkovačkih jeseni, svečani mimohod, počinje sutra u 9:30. I dok Vinkovčani žive za i sa jesenima, u Otoku je danas bilo svečano iz posve drugog razloga. U najmlađem hrvatskom gradu, naime, svečano je otkriven spomenik prvom hrvatskom predsjedniku. Svečanost otkrivanja spomenika dr. Franji Tuđmanu popraćena je bila bogatim kulturno-športskim programom koji je započeo u popodnevnim satima. Uz domaće snage nastupili su i gosti, stigli su iz raznih krajeva Lijepe naše, odakle su nekada davno u Otok doselili njihovi sunarodnjaci. Cijeli program odvijao se pod motom zajedništva. Pod ovim motom zajedništva upravo smo i pozvali sva ova društva koja, dakle, iz Hercegovine, iz Bosanske Posavine, iz Dalmacije i naši domaći kudovi, da pokažemo, evo, uistinu da pošaljemo jednu poruku zajedništva u prigodi i po ideji predsjednika Tuđmana i njegove ideje o pomirbi Hrvata. Čitanjem dijelova govora predsjednika Tuđmana kada je bio za kormilom Hrvatske, nazočni su se prisjetili njegova lika i djela te svega što je činio za Hrvatsku. Svečanost otvorenja spomenika prvom hrvatskom predsjedniku održana je pod pokroviteljstvom potpredsjednika Hrvatskoga sabora Tomislava Čuljka i supokroviteljstvom vukovarsko-srijemskog župana Bože Galića. Vjerujem da većina Hrvata kada se danas kaže Hrvatska u istom trenu pomisli na predsjednika Tuđmana. I mislim da to najbolje govori o njegovom dijelu, o njegovoj veličini. I uvjeren sam da evo ovakvi spomenici bi trebali biti u središtima svih gradova, svih općina koje mogu i naravno trgovi sa njegovim imenom, jer uistinu je tvorac Hrvatske države, naše domovine. Pokazalo se što god godine više odmiču da je njegova politika bila ispravna, da je njegova politika ona što je Hrvatsku stvorila i čestitam otočanima i gradu Otoku i mjestima Otok Komletinci, a isto tako svim udrugama, pogotovo proistim Domovinskog rata, što štuju ime našeg prvog predsjednika i što slijede njegovu politiku. Tuđmanov spomenik otkrio je predsjednik Hrvatske demokratske zajednice i saborski zastupnik Tomislav Karamarko. Govoreći o doktoru Franji Tuđmanu i svemu onome što je ostavio naraštajima, ustvrdio je kako je upravo on Hrvatsku učinio suvremenom evropskom državom. I danas kad zatvaramo jedno važno poglavlje i završetak pregovora koje smo mi završili, dakle ulazak u Europsku uniju, ulazak u NATO pakt, stvaranje Hrvatske države, obrana te države, mi zaokružujemo taj Tuđmanov san. I doista, što više vrijeme prolazi, vidljiva njegova veličina, on je sve veći i veći u hrvatskoj povijesti. Jel? Za mene je on najveći Hrvat 20. stoljeća. Hrvatska demokratska zajednica vraća se na pozicije iz 90-ih u smislu upravo tog zajedništva, te sinergije i ljubavi prema domovini, ali ovoga puta za kvalitetu života, naglasio je Karamarko. Iz jednostavnog razloga ova vlast nam ne nudi apsolutno ništa. Nudi nam svoju konfuziju na gospodarskom planu, da sad ne obrazlažemo BDP i slične stvari, a u isto vrijeme uzima sebi za pravo da destruira svjetonazorski sve ono što su 90. godine stvorile i što su značile. A dobili su mandat samo da dignu gospodarstvo, da omogući kvalitetni život u ovoj zemlji, a ne da mijenjaju, a ne da iritiraju ovaj narod svojim, rekao bih, perverznim odlukama i zahtjevima.
Spomenik prvom hrvatskom predsjedniku, dr. Franji Tuđmanu, izrađen je u bronci, rad je akademskog kipara Krune Bošnjaka iz Zagreba. Postavljen je u središtu otoka, u spomen parku poginulih zrakoplovaca i branitelja na Otočkom trgu. A upravo tamo, pod spomenika poginulim zrakoplovcima, izaslanstvo HDZ-a na čelu s predsjednikom Tomislavom Karamarkom položilo je vijenac. Nakon otkrivanja spomenika, svečanost je nastavljena bogatim kulturno-umjetničkim programom. Vukovarsko-srijemska podružnica Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Republike Hrvatske ovih je dana domaćin predstavnicima srodnih udruga iz Zapadno-Hercegovačke županije, Kupresa i Županije Posavske iz susjedne Bosne i Hercegovine, te sličnih hrvatskih udruga iz Splita i Podstrane, kao i slovenske udruge iz Pomurja. Na današnjem prijemu kod vukovarsko-srijemskog župana Bože Galića i vinkovačkog gradonačelnika Mladena Karlića, veterani i dragovoljci iz spomenutih udruga potpisali su povelju o prijateljstvu i suradnji. A tijekom trodnevnog boravka nazočili su sadržajima iz programa 47. Vinkovačkih jeseni te obišli neka od mjesta stradanja u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina izjavio je da su pripremljene mjere koje će poljoprivrednicima ublažiti štete zbog suše, te da će se idućeg tjedna naći na vladi zajedno s paketom drugih mjera, među kojima se nalazi i novi zakon o potporama. A pripremljene su i isplate potpora koje počinju u siječnju iduće godine za proizvodnju u 2012. Ministar je na susretu s članovima sindikata hrvatskih seljaka u Retkovcima poručio kako su reforme u poljoprivredi neizbježne. Teška poljoprivredna godina sa smanjenim prinosima, problemi s raspodjelom poljoprivrednog zemljišta, k tomu još i sve teža situacija za mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Smo dobili dovoljna financijska sredstva da bi se ublažila znači ta šteta. Evo, ni nam je u cilju, ali usudim se reći, nažalost, da iz dana u dan oko 2 do 3 obiteljska poljoprivredna gospodarstva propadnu. Znači, to nije dobro, treba zaustaviti taj trend, a trend se može zaustaviti jedino na takav način da se pristupi ka tome, da se jednostavno iznađu financijska sredstva i da se pomognu. No stav ministarstva prema obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima nešto je ipak drugačiji. 233 tisuće obiteljskih gospodarstva nije realno da u Republici Hrvatskoj se bavi poljoprivredom i radi, ali svi oni koji stvarno rade, koji proizvode, će imati, mislim, puno bolje uvjete i puno bolju, jaču i kvalitetniju proizvodnju. Moramo proizvoditi više, kvalitetnije, jeftinije i bolje, i to možemo. A pomoć onim najuspješnijima kao i najuspješnijim poljoprivrednicima koji će promovirati Hrvatsku u Europskoj uniji neće izostati. Na Retkovačkom susretu poljoprivrednika s ministrom razgovaralo se i o teškom stanju u svinjogojstvu. Zabrana izvoza hrvatske svinjetine u Europsku uniju još uvijek je na snazi. Ipak, ako je vjerovati navodima ministra, tomu bi uskoro mogao doći kraj. Sve one signale ili povratne informacije koje imamo iz Europske komisije govore da smo dobro odradili posao i da bi vrlo brzo mogli dobiti dozvolu za izvoz naših odličnih proizvoda od svinjetine i na europsko tržište. Ipak, istaknuo Jakovina, najvažnija i dalje ostaje zemljišna reforma. Da se poljoprivredno zemljište stavi u funkciju i da naši proizvođači imaju resurs na koje mogu proizvoditi hranu za stočni fond. Uz to ide i cijeli drugi niz paketa od uređenja tržišta, uređenja sustava poticaja. No zakon o poljoprivrednom zemljištu, koliko god nastoja olakšati cjelokupno stanje u poljoprivredi, ne izaziva pretjerano zadovoljstvo među seljacima. Usudim se reći da bi najbolje bilo kada bi se onaj stari zakon eventualno malo samo doradio i kada bi po tome starome zakonu, zakon o poljoprivrednom zemljištu išao. Hoće li se u konačnici ishoditi dugoročno rješenje na obostrano zadovoljstvo, pokazat će vrijeme ili možda buduće razdoblje jesenske sjetve, koje će iziskivati dodatne troškove seljacima, za koje je ova godina po pitanju prinosa bila katastrofalna. I dok je ministar Jakovina boravio u Retkovcima, grad na Savi posjetila je ministrica kulture Andreja Zlatar Violić. Prilikom susreta s predstavnicima društvenih djelatnosti grada Županje, pohvalila je nastojanja grada da iz godine u godinu donosi bogat program kulturne i društvene scene, te istaknula kako vjeruje u Županju i Županjce. Moram kazati da je Županja grad koji u ovome trenutku raspolaže sa puno više potencijala nego što ga zapravo može pokazati.
a vrlo brzo mogla bi pokazati svoj puni potencijal zahvaljujući ostvarivanju ključnih projekata uz svesrdnu potporu Ministarstva kulture Republike Hrvatske. Prvi na listi objekt je gradske knjižnice i čitaonice Županja, istaknula je ministrica kulture prilikom posjete grada na Savi. U proračunu od 2013. godine je obnova fasade na gradskoj knjižnici i čitaonici, a zatim razvijati u mogućnosti sljedeće dvije godine kako bi se i sam prostor knjižnice i čitaonice razvio, jer je u ovom trenutku zapravo nedostatan za kako za smještaj građa koju knjižnica ima, tako i za moderne tipove tehnologije. Kada je pak riječ o modernim tipovima tehnologije, uz gradsku knjižnicu suvremeniji izgled kao i ponudu trebala bi dobiti kinodvorana Mladost, nezaobilazno odredište za mnogobrojna društvena i kulturna događanja. Zadatak ministarstva biti će i, kako je najavljeno, objedinjenje cjelokupne županjske kulturne scene na jednom mjestu, a sve zahvaljujući ostvarivanju dugo očekivanog projekta, izgradnje multikulturnog, odnosno multimedijalnog centra. Idejni projekt predviđa prostor od 2800 četvornih metara na tri razine. Potrebno je još u sljedećih 8 mjeseci, dakle do 1.7.2013. razvije do ideje pravoga idejnog projekta i da ga se kandidira za sredstva Europske unije u onom omjeru koji je najpovoljniji za nas, a to je 15% sredstava daju ukupno 15% država, županija i grad, a 85% Europska unija. Ostvarivanjem ovog projekta objedinjene će biti različite djelatnosti, a samim time objekt bi donio i jedan veliki izložbeni prostor koji će, prema riječima ministrice, funkcionirati i za druge vrste multimedijalnih sadržaja. Tim projektom, zaključeno je na konferenciji za novinare, Županja će itekako pokazati svoj puni društveni i kulturni potencijal. Mislim da ćemo vrlo aktivno surađivati na tome da se od ove ideje koje je sad samo u maketi izradi kvalitetan projekt kojeg onda možemo zajednički kandidirati. Kvalitetan je zasigurno projekt uređenja dječjih igrališta u minama okruženim mjestima, u okviru kojega je danas otvoreno još jedno igralište u Vinkovcima. Tim su događajem ujedno gradovi Kensingen i Vinkovci obilježili 10. obljetnicu povelje o prijateljstvu i 5. obljetnicu povelje o partnerstvu. Tom prigodom gradonačelnik Kensingena Matijas Guderjan simbolično je vinkovačkom gradonačelniku Mladenu Karliću uručio ček u vrijednosti 50.000 kuna koji su upotrebljeni za uređenje dječjeg parka na trgu Josipa Runjanina u Vinkovcima. A upravo je tako sve i krenulo od opasnosti od mina i 14 godina nakon završetka rata od ukupno 39 kvadratnih kilometara minski sumnjivih površina u Vukovarsko-srijemskoj županiji, u neposrednoj blizini Vinkovaca nalazi se još uvijek 7 četvornih kilometara takvih površina. Gradsko društvo Crveni križ Vinkovci osmislilo je projekt igralište za djecu u minama okruženim mjestima. Započeli su 2000. godine. Prvo igralište otvoreno je u Ceriću, dok je ovo na Runjaninovu trgu 50. po redu. Namjera je bila omogućiti djeci sigurniji život u ratom pogođenim područjima. I da bismo im zaštitili život i zdravlje, eto, osmislili smo taj projekt. I ono što je interesantno reći, da je prvo igralište otvoreno u Ceriću upravo bilo donirano od strane mladih iz Blajbaha, iz okruga Emendingen, odakle dolazi 50. igralište za koje su sredstva prikupili učenici gimnazije iz Kensingena najvećim dijelom. Mi smo razmislili kako bismo mi mogli doprinijeti tom projektu. Najveći dio novca su skupila djeca iz gimnazije iz Kensingena, njihovi roditelji, zatim smo doprinijeli mi kao grad, dijelom i gradsko društvo Crvenog križa Kensingen, kao i njemačko-hrvatsko društvo iz Freiburga. Ja moram opet zahvaliti našim partnerima i prijateljima iz Kensingena i svim njihovim suradnicima. I su još jedan put pokazali evo tu ljubav prema Vinkovcima, tu želju da pomognu ovom svom gradu, prijatelju, posebno djeci ovoga grada, da pomognu u razminiravanju našeg područja. Na ovaj način gradovi Kensingen i Vinkovci obilježili su 10. obljetnicu povelje o prijateljstvu i 5. obljetnicu povelje o partnerstvu. Na pitanje o planovima i novim zajedničkim projektima gradonačelnici odgovaraju. Najvažnije je zajedništvo. Želja je da ta suradnja, to partnerstvo bude što čvršće, da što više koristimo zajednički fondove Europske unije i da zapravo tako se uključimo maksimalno u Europsku uniju kao partneri, kao jednakopravni.
S obzirom da je došao za vrijeme Vinkovačkih jeseni, kensiški gradonačelnik nazočio je i šokačkim divanima, što ga je kao i u ranijim posjetima oduševilo. Sinoć smo bili na divanima i bilo je prekrasno, kao i svake godine. Nošnje, slavonski običaj, pjesma i ples već nam ulaze pod kožu. Osim održane primopredaje igrališta, dio programa nastavlja se i utorak, kad će Sisačko kazalište Daska u osnovnoj školi Vladimir Nazor izvesti poučnu predstavu Ne, ne, mine. Nakon toga će zajedno s djecom iz Kencigena, koja su ovdje na razmjeni učenika, posjetiti novo igralište na Runjaninovu trgu. U Vinkovcima ovih dana puno ljudi. Posjetili su nas danas i Iva Majoli i Goran Ivanišević. Odazvali su se humanitarnoj akciji za Buba Marinu toplu zimu, a prije nego su odigrali egzibicijski teniski meč, obišli su prostorije Vinkovačke udruge Buba Mare. Pobjednica Roland Garrosa 1997. te osvajač Wimbledona 4 godine kasnije, ujedno i član Hrvatske Davis Cup reprezentacije koja je 2005. bila na krovu svijeta, posjetili su Vinkovačku udrugu osoba s invaliditetom Buba Mara. Iva Majoli i Goran Ivanišević su ubrzo po dolasku bili okruženi obožavateljima kojima su rado podijelili autograme. Kad pogledaš ovo, onda vidiš da se mi zamaramo sa glupostima u životu i da je potrebno davati, potrebno pružati ovim ljudima pomoć koliko god može se, kad god se može. Tako da, drago mi što smo tu i ja pozivam sve da se priključe i da pomognu Bubo Mari, jer zbilja ovim ljudima treba pomoć i treba njena velika, veliko reći hvala za sve što rade za ovu djecu tu. Stvarno je lijepo se odazvati ovakvim akcijama i evo za Buba Maru, za toplu zimu, da im se proba pomoć što više možemo i evo nadam se da će se danas odazvati što više ljudi i popodne na humanitarnom meču da se sakupi što više sredstava, jer ovim ljudima je to stvarno potrebno. A kolika je to pomoć za udrugu Buba Mara posvjedočio nam je predsjednik Tomislav Velić. Naime, grad je osigurao prostorije za Vinkovačku udrugu kojoj je sada potrebna pomoć dobrih ljudi kako bi veliki broj članova imao topliju zimu. Odigravanjem humanitarnog egzibicijskog meča, gdje ćemo, nadam se, uprihodovati nešto sredstava kako bismo uveli grijanje i dovršili uređenje Buba Mare. Naravno, ne samo u novcima koje ćemo uprihodovati, već i samim dolaskom. Mnogi naši članovi su fanovi, ipak su to sportske legende Hrvatske i nama je doista veliko zadovoljstvo ugostiti tako velika imena. Na poziv udruge Buba Mara među prvima se odazvao športski klub Orion, čiji je predsjednik Zdenko Rečić doveo teniske legende u Vinkovce. Zahvala Ivi i Goranu. Ovo sad što se desilo u Vinkovcima, da dva osvajača najvećih turnira, možemo reći. Stvarno, u stvari, Roland Garros je onako damski turnir, a Wimbledon je ono baš pravo muški i stvarno dvije legende u Vinkovcima i dvije legende u Bubo Mari. Prihodi humanitarnog egzibicijskog meča koji je u poslijepodnevnim satima odigran u sportskom centru Lučić zasigurno će pomoći realizaciji, odnosno izgradnji potrebne infrastrukture. Tako će oko 1200 članova, koliko trenutno broji udruga Buba Mara, moći nastaviti s uspješnim djelovanjem i provođenjem brojnih projekata koji izravno utječu na poboljšanje kvalitete života osoba s invaliditetom. U nastavku odlazimo do Županje, gdje je tamošnja turistička zajednica nagradila one koji iz godine u godinu brinu o svojim balkonima i okućnicama, kako bi izgled Županje bio što dojmljiviji. Ove godine Županci su se imali prilike natjecati u 4 kategorije za izbor najbolje okućnice, tradicijske okućnice, balkona te javne i gospodarske ustanove. Suši unatoč ove godine Marina imala i itekakve sreće. Njezina okućnica proglašena je najboljom, kaže, i za svakog rezultata stoji dosta truda. Uopće nisam očekivala da ću dobiti prvu nagradu. Pripremala sam se tako što volim cvijeće. Volim cvijeće, volim detalje, volim sve što je vezano uz uređenje, uz okoliš. Kada je pak riječ o tradicijskom ambijentu, Županjke su si itekako dale truda. No tročlani ocjenjivački sud odlučio je da je Snježanina tradicijski uređena okućnica ipak najbolja. Kako ocjenjujete ostatak konkurencije? Fantastično, odlično. Konkurencija je velika. Koliko vam znači ova pobjeda?
Pa puno mi znači. To je samo dokaz mom trudu i mom radu da se uspije i da pokažem da se može i drugima. Ništa manje zapaženi nisu prošli niti balkoni. Ljubav prema cvijeću i estetici dobitna su kombinacija ovoj županjki. Ove godine je bilo stvarno najteže. Prije mi uopće to nije bilo problem, samo je bila u pitanju voda i malo možda prehrane. Ove godine je stvarno bilo puno i nekih bolesti, moralo se dosta štititi. Ali, mislim, nije problem, imam i dobre savjetnike oko sebe i malo gledam po internetu i nije problem. Stvarno su kao moje prethodnice što kažu, najbitnija je ljubav, volja, želja. Kada je pak riječ o kategoriji javne i gospodarske ustanove između Gradskog društva Crvenog križa i tvrtke Akord, bila je itekako teška odluka. Ipak tvrtka Akord proglašena je najboljom. Zbilja imamo prekrasnih okućnica, prekrasnih balkona, prekrasnih javnih ustanova i tradicijskih okućnica. Iskreno rečeno, volio bih da i sami građani možda za nagodinu daju veći svoj još doprinos sa samom prijavom. Mi smo obilazili one koji nisu prijavljeni i sigurno mogu kandidirati za jedno od prva tri mjesta. Dodajmo još kako je svečanost dodjele priznanja upriličena u dvorišnom prostoru prošlogodišnje pobjednice Vesne Ožvat, čija okućnica nastavlja natjecanje na državnoj razini. Budući smo dnevnik započeli u duhu Vinkovačkih jeseni i završit ćemo ga s ovom manifestacijom s kojom ovih dana živi grad na Bosutu. Na svakom koraku u gradu sve odiše tradicijom i uznakuje Vinkovačkih jeseni. Gotovo svi su se potrudili da svoje okružje ukrase predmetima bez kojih je nekada životna svakodnevica Slavonaca bila nezanimljiva. I u Vinkovačkom shopping centru Capital sve su podredili 47. Vinkovačkim jesenima. Miris lepinja koje su spravljale štitarske snaše širio se na sve strane. Stajale su na ulazu shopping centra, malo tko je mogao odoljeti njihovim lepinjicama. Kupci su ih rado kušali. Sve je bilo prilagođeno jesenima i temi u kolu i oko njega. Zvuci tamburaša, razne vrste voćnih rakija te poklon paketi po promotivnim cijenama. Sve je to bilo ponuđeno kupcima. Idealno, super. Sve je krasno, sve na nivou, sve je super. Malo sam sa ženom u shopping i usput pogledat Vinkovačke jesene i lepinjice su probali, super smo na ulazu ispred robne kuće, kažu da nas časte, hvala i lijepa i sve je super. Evo tvoj komentar, kakve su lepinjice? Dobre. Tamburaši? Dobre. I šta kaže mama? Mama kaže sve super, sve pet, odlično. Upravo kako je u kolu veselo, tako su u shopping centru sve učinili da bude kao u kolu, živo, samo s jednim ciljem, da se svim kupcima kupnja učini što ugodnijom, ljepšom i zanimljivijom uz poziv za ponovni dolazak. A mi vas na kraju večerašnjeg dnevnika pozivamo u Vinkovce. Dapače, sutra je središnji dan, svečani mimohod počinje u 9:30, a i večeras još stignete pogledati koji od sadržaja naših Vinkovačkih jeseni. Toliko u dnevniku. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.